Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus govoraše mnoštvu. Kraljestvo je Božije kao kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste. Sam ne zna kako. Zemlja sama od sebe donosi plod. Najprije stabljiku, onda klas i napokon puno zrnja na klasu. A čim plod dopusti, brže se on lača srpa, jer eto žetve. I govoraše im, kako da prispodobimo kraljestvo nebesko? Ili u koju da ga prispodobi iznesemo? Kao kad se gorušićino zrno posije u zemlju, manje od svega sjemenja na zemlji, jednoć posijano naraste i postane veće od svega povrća, pa potjera velike grane, te se pod sjenom njegovom gnjezde ptice nebeske. Mnogim takvim prispodobama navješćivaše im riječ, kako već mogahu slušati. Brez prispodobe im ne govoraše, a nasamo bi svojim učenicima sve razjašnjavao. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, posebice draga djeca, evo, današnji dan možemo gledati s više smjerova, današnje mislimo slavlje, možemo doživjeti u više oblika, više razloga. Pored uobičajene nedeljne svete mise, danas slavimo i blagdan svetog Ante Padovanskog. Sveca kojega su širom svijeta prigrlili kao svoga. Mnogi mu se danas u raznim svetištima diljem zemaljske kugle mole, časte Boga, slave po zaslugama svetoga Ante. Sveti Ante je toliko prihvaćen da ga čak mnogi svojataju kao svoga sveca. Ima i dan danas nekih, ovo nije šala, koji pomišljaju i tvrde. Sveti Ante je Hrvat. Ima oni koji kažu, ne, Sveti Ante je Talijan. A vidite, ni jedni ni drugi nisu pravi. Sveti Ante je po svom narodu Portugalac. Jedan manje poznat detalj mnogima, ali istinit. No, zašto Svetog Antu mnogi svojataju? Zato što im je drag. Zato što je svojim predanim djelovanjem, iznad svega službom svemogućem Bogu, bio toliko plodonosan, prihvatljiv, da su ga mnogi htjeli prisvojiti. Na današnji dan, kada je Sveti Ante umro, onda su djeca u Padovi trčala veseleći se, pronoseći vijest koja bi u takvim oblicima nama bila tužna. Ali oni su s veseljem to protrčali kroz grad i vikali, umro je svetac. Zašto bi se netko veselio nečijoj smrti, pogotovo omiljene osobe? Zato što je Sveti Ante svojim životom, svojim djelovanjem, svojim riječima propovijedao vrijednost predanju Božijem, u kojem život ili smrt je sasvim nebitno. I u tolikoj mjeri je utjecao na svoju okolinu da njegova smrt nije doživljena kao gubitak, nestanak, kao što se to redovito doživljava, pogotovo omiljene osobe, nego dobitak za nebo, dobitak za cijelu zemlju. Dobivamo velikog zagovornika i plod tog veselja je da je već nakon godinu dana proglašen crkveno, službeno svecem.
i njegova jakost je postala poznata svima. A vidite, posebice, draga djeco, i tu dolazimo na drugi dio vrijednosti današnje nedjelje, u kojoj se Bogu zahvaljujemo za završetak školske godine. Završetak školske godine izaziva radost u nekom drugom obliku. Bitno da je gotova. Da se odmorimo od škole, da se odmorimo od knjige. Mnogi su sigurno ovih dana imali i posebne obrede odbacivanja, spaljivanja, kidanja knjiga, što nije dobro. Radije ih daj nekome kome će poslužiti. Vidite, draga djeco, vi pogotovo kojima je Sveti Ante drag. Sveti Ante je volio knjigu u tolikoj mjeri da je postao crkveni naučitelj. Što bi se reklo, on je bio profesor, nastavnik, odgojitelj i uvijek je imao knjigu pri ruci. S knjigom je rastao da bi s knjigom druge naučavao. Vidite da iz te knjige, koliko god nam bila teška, ima koristi. Tolike koristi da netko i preko knjige, koliko god to čudno zvučalo, može postati svetac. Treći razlog današnjeg našeg zajedništva je i početak svjetskog prvenstva. Nekima je možda bilo neobično kad su čuli i pročitali pa su se išli interesirati jer se to neko zabunio da na stranicama župe piše obuci nešto kockasto za početak svjetskog prvenstva. Nikakav, brate i sestro, nije problem, jer to je često spontana reakcija, ono kad počne utakmica, danas će sigurno mnogi u 3 sata reći, Bože pomozi. Nikakav nije problem zatražiti, zamoliti Božju pomoć. Pa ćemo i na ovoj misi reći, Bože pomozi. Ali u čemu pomozi? Pomozi da ovo prvenstvo bude prije svega jedan skup dobrih ljudi za opće dobro. Da to druženje ne bude druženje nasilja, nego da bude druženje zajedništva. I ono što je prekrasno primijetiti, posebice za naše navijače, mnoge, bilo bi lijepo kad bi to bilo za sve, gdje su naši navijači dolazili u različite zemlje, pogotovo kad su bila svjetska, evropska prvenstva, pa su znali družiti se s drugim navijačima, družiti se sa policijom koja je tu da bi pomogla, ne da bi stvarala neku represiju. Vidio sam jučer jedan video, nadam se da je to iz aktualnog vremena, ako nije od prije, kako jedan naš navijač s loptom pomalo žonglira na ulici, dolazi mu policajac, a on mu kroz noge provuče, policajac se smije, pruži mu ruku, stvori se ozračje druženja. Naša molitva ne bi smjela biti isključiva da naši uvijek moraju pobijediti ako treba i obrisati pod sa protivnikom. Ne. Nego da to bude prije svega susret druženja u kojem će onaj koji je bolji pobijediti. Jeste li možda zamislili ili primijetili kada započinje utakmica, kada se suparničke ekipe postroje, odsviraju se himne i onda potom jedni drugima pružaju ruke. Što mislite što im u tom trenutku kažu? Ono što sam uspio primijetiti, a neke sam igrače znao i osobno upitati, je da bi jedni drugima rekli puno sreće. Puno sreće je znak kolegijalnosti. U trenutku ako se dogodi neki veliki nezgodni start, uskoči se i podigne se, ispriča se, onaj digne palac, sve u redu, ok. Na kraju utakmice se znaju izmijeniti dresovi. Zašto bi se onda na gledalištu stvarali ratovi? Naša molitva treba ići u tom smjeru
da uvijek bude ono pozitivno rivalstvo. A na kraju, kad sve završi, djeca na sok, a muški na pivu, a žene na kavu. Mogu i žene popiti pivu. Ali da se stvori zajedništvo. Prije nekoliko godina, stvari malo više godina, znači to je bilo 2006. godine, znači prije nekih 15 godina, baš na današnji dan Hrvatska igrala protiv Brazila. Tada su mnogi molili svetog Antu, Bože, nek nam sveti Ante malo pomogne da pobijedimo Brazilce. Ali smo jednu stvar zaboravili. A Brazilci govore na portugalski. A sveti Ante Portugalac, e sad moj sveti Ante, odluči se kome ćeš pomoći. A sve to ide u jednom smjeru jednog jakog dobrog vica. Kažu kad je jedan torcidaš uspio Isusa nagovoriti i poveo ga na sjever poljuda. Igra Hajduk i Dinamo. I sad poveo Hajduk cijeli sjever, skočio, viču, vesele se, Isus se veseli. Kad nakon nekog vremena Dinamo izjednači, na sjeveru jedini Isus skoči i kaže, je, gol, ovaj se okreće, Isus, za koga ti navijaš? A Isus kaže, ja volim nogomet. Rivalstvo treba biti u svrhu pomaganja, a ne u svrhu mržnje. Stoga s ovog svetog mjesta, zagovorom svetog Ante, molimo da se stvori mir među različitima, u kojima će se i tu škola učiti. I onaj koji trenira nogomet, vidite, neki veliki klubovi imaju princip, pogotovo kad stipendiraju neke mlade nogometaše. Kakve su ti ocjene, tako ćeš dobiti povjerenje u momčadi. I tu treba učiti. Eto ti ga na. I kad pogledamo neke poznate nogometaše, recimo jedan Slaven Bilić ili neki drugi, onda će se vidjeti da oni nisu samo uspješni nogometaši, nego recimo jedan Slaven Bilić pored svoje trenerske licence, gdje može velike klubove trenirati, on je istovremeno i diplomirani pravnik. Znači, i tu treba učiti. Draga djeco, dragi mladi, nemojte misliti da je svatko od vas stvoreni i urođeni Ronaldo i završena priča. Dao Bog, ali isti taj Ronaldo mora mukotrpno raditi da bi sačuvao svoju kondiciju, svoju kreativnost i sve. Jer neki se stariji sjeća jednog Rolandinja koji je bio virtuoz, ali prestao trenirati, malo se odao slobodnijem stilu života i od velike Barcelone spao na jednu legendu koja se ugasila. Mi u današnjem evanđelju čujemo riječ o sjemenu. Isus na različite načine sjeme stavlja među nas ljude. Sjeme da raste i donosi plodove. Sjeme mukotrpnog rada u školi, sjeme mukotrpnog treninga u klubovima, sjeme mukotrpnog rada sa navijačima, sjeme dobrog odnosa među ljudima i dobro sjeme, ako se dobro obrađuje, donosi plodove, brata i sestra. Upravo na taj način upravimo Gospodinu svoju ispravnu molitvu. Molitvu koja nas odgaja da pored svih željenih uspjeha možemo dobrim sjemenom i našim dobrim radom ostvariti najbolji plod, a to je svetost života. Svetost i zajedništvo života. Vrijednost u kojem se svi dive. Svetom Anti se zbilja čitav svijet divi. Čak se svetom Anti, to je pogotovo u našim krajevima bilo na više mjesta, očito da na današnji dan ne dolaze u svetišta svetom Anti moliti se samo katolici. U mnogim svetištima zna biti itekako vidljiv primjer da među onima koji se dolaze svetom Anti pomoliti znaju biti recimo i pravoslavci, znaju biti i muslimani, znaju biti čak i oni koji kažu ja s Bogom nema ništa. Ali sveti Ante
često bude karika, poveznica po kojem je Bog prisutan i blizu. Stoga nastojimo da nam Sveti Ante, draga djeco, pomogne vratiti marljivost za školu. Imamo tjedan dana da zaključimo preostale ocjene. Neki će istina zbog malo svojeg pasivnijeg pristupa morati ići na popravne, neki će možda nažalost morati i ponavljati godinu, ali svi, dao Bog, ćemo već na jesen, za koji mjesec, morati krenuti na prvi novi start. Pri tome posebno mislim na one koji su iz vrtića idu u prvi razred, da oni koji iz četvrtog razreda idu u peti razred, da oni koji su završili osnovnu školu idu u srednju školu i oni koji su maturirali da idu, dao Bog, na fakultet. Dragi moji, školska godina ne započinje s jedinicom, nego počinje s praznom rubrikom u kojoj mi svojim pristupom možemo početi s peticom. Sveti Ante, pomozi, a mi pomozimo Svetom Anti da se diči i raduje s nama. Tako neka bude.